Zamislite da imate priliku sjesti s Padre Piom i razgovarati s njim o vječnom životu. Zastupnik u talijanskom parlamentu učinio je upravo to. Ostanite s nama kako biste čuli njegove duboke dojmove. Od oči stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, nalazite se na kanalu Stopama Padre Pija, na kojem dijelimo priče o životu ovog velikog sveca. Dobrodošli! Ako vam se kanal sviđa, podržite nas lajkom, preplatite se i podijelite naše videe. Danas s vama dijelim priču iz knjige Padre Pio i duše u čistilištu oca Alessija Parantea, u kojoj dobivamo uvid o tome što je sve Padre Pio znao o stanju duša u čistilištu. Dojmove je prenio Geraldo De Caro, član talijanskog parlamenta, koji je imao privilegiju razgovarati sa svetim kapucinom o životu, patnji i dušama u čistilištu. Evo što je Geraldo podijelio. Jedne noći 1943. bio sam sam s Padre Piom, koji je bio na putu prema koru stare crkve. Bili su to prekrasni trenuci duhovnog zajedništva, prilike kada me Padre Pio poučio mnogim stvarima na nježan, laskav i ponizan način. Sjeli smo na jednu od onih starih, izlizanih klupa, na mjestu gdje se dugi hodnik nalazi pod kutom od ostalih hodnika koji vode prema koru. Te večeri govorio mi je o dvije važne točke u vezi s duhovnim životom. Geraldo zatim objašnjava prvu točku. Padre Pio je u meni primijetio mučninu koju sam osjećao prema sebi i prema svijetu, što je jedan od mnogih načina na koji Bog baca mrežu da nas uhvati i oslobodi. Tako se duša postepeno uzdiže od umora življenja, kako bismo mogli početi prinositi svoju patnju dok čekamo povratak Bogu. Padre Pio je ovo rekao Geraldu. Bog poštuje čovjekovu osobnost. Čovjek mora izabrati. Što možemo pronaći u ovome svijetu? Možda nađemo malo glazbe, ali čak i to postaje zamorno. Međutim, nikada se nećemo umoriti od gore navedenih stvari. Geraldo nastavlja. Jasno sam shvatio da će prinošenje umora života, što je patnja nad patnjama, uvijek biti popraćeno tajanstvenom srećom koja nas nagrađuje velikom nagradom. Dakle, drugim riječima, Padre Pio objašnjava Geraldu da su osjećaji nezadovoljstva ili mučnine prema svijetu zapravo način na koji nas Bog približava k sebi. Ovaj umor koji doživljavamo u životu je oblik pročišćenja, kao što je Padre Pio istaknuo. Iako se svjetovna zadovoljstva neko vrijeme mogu činiti zadovoljavajućima, ona s vremenom gube svoju draž, ali duhovne stvarnosti nikada ne stare, niti opterećuju. U drugom dijelu razgovora Padre Pio i Geraldo razgovarali su o dušama u čistilištu. Ocu Piju sam povjerio dušu pisca, čija sam djela rado čitao u mladosti. Ništa više nisam rekao, čak mu nisam ni ime spomenuo. Međutim, svetac je savršeno razumio na koga mislim. Lice mu je pocrvenjelo, kao da ga boli patnja drugih. Zatim je rekao, previše je volio stvorenja. Kad je Geraldo upitao koliko će ta duša biti u čistilištu, otac Pio je odgovorio, najmanje 100 godina moramo moliti za duše u čistilištu. Nevjerojatno je što mogu učiniti za naše duhovno dobro, u znak zahvalnosti za one koji se na zemlji sjete moliti za njih. Nekoliko godina kasnije, primijetio je Geraldo, Padre Pio je to jasnije objasnio. Molitve duša u čistilištu su učinkovitije u Božjim očima, jer su u stanju patnje ljubavi prema Bogu za kojim žude. Mole za članove svoje obitelji. Dok nastavljamo kroz studeni, mjesec kada se intenzivnije posvećujemo molitvi za duše u čistilištu, prisjetimo se što nas je Padre Pio učio. Naše molitve za te duše nisu samo djela milosrđa, oni su dio lijepe razmjene gdje duše za koje molimo zauzvrat mole za nas. Padre Pio je bio duboko svjestan te stvarnosti i mi možemo slijediti njegov primjer prinoseći svoje molitve, žrtve i mise za duše u čistilištu. Čuvajmo u srcu riječi Padre Pija. Moramo isprazniti čistilište svojim molitvama. Ako vam se svidjela ova priča, podržite nas lajkom i preplatite se na kanal. Upišite i svoje molitvene nakane na našoj web stranici za svetu misu koja se služi svaki petak. Želimo vam Božji blagoslov.
Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e